Sezona je proljećnih radova s obzirom da je pandemija koronavirusa zatvorila granice. U problemima su se zbog nemogućnosti obavljanja poslova našli poljoprivrednici koji žive u Srbiji, a obrađuju njive u pograničnim područjima na teritoriji Republike Srpske. Kako bi poljoprivrednicima olakšali posao, Republički štab za vanredne situacije Republike Srpske dozvolio je prelazak granice, ali uz određene mjere i preporuke. Potreba da naši poljoprivredni proizvođači u pograničnom dijelu uz rijeku Drinu, dakle, koji stanuju ili imaju dvojno državljanstvo, dakle, primjera radi stanuju u Bajnoj Bašti, a imaju zemljište u Skelanima, takvih ima 300, vidjeli smo po njihovom dopisu, nisu mogli po sadašnjem režimu rada prelaziti preko mosta i vršiti, obrađivati svoje zemljište, svoje površine poljoprivredne, recimo na području Republike Srpske, od sutra će moći. Dakle, svi proizvođači koji budu posjedovali uz sebe dokaz o vlasništvu nad poljoprivrednim zemljištima, recimo imaju ili mjesto prebivališta, stanuju, žive na području Srbije, a imaju poljoprivredne površine na području Republike Srpske, moći će nesmetano od sutra da prelaze, ali naravno samo u svrhu obavljanja tih poljoprivrednih djelatnosti, i o tome će biti danas obavješten naš inspektorat, tako da će sve biti spremno da sutra taj režim rada bude aktuelan. Ipak sa BiH nivoa u istom danu uslijedilo je stopiranje ove odluke, a graničnoj policiji je naloženo da postupaju po odluci Savjeta ministara i ne puštaju poljoprivrednike da pređu granicu. Sve nedoumice otklonjene su na sjednici Savjeta ministara dan kasnije. Donesena je odluka kojom je omogućen prelazak granice građana Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja koji imaju poljoprivredno zemljište sa jedne i druge strane granice. Predsjedavajući Savjeta ministara je naveo da se dan ranije pojavio nesporazum između onoga što je utvrdio Republički štab za vanredne situacije i stavova koju iznio ministar bezbjednosti u Savjetu ministara Fakrudin Radončić. Što se tiče poljoprivrednih proizvođača, naravno bit će isto kao i prije ove pandemije, s tim što će vjerojatno na samoj granici određene mjere zaštite se tražiti. Ljudi moraju ispunjavati odgovarajuće uslove, imati dokumentaciju na osnovu kojih mogu da pređu granicu, da dokažu da imaju svoju zemlju, i štitit će ih ova odluka da ne moraju da idu u karantine, što je njima zaista neprihvatljivo da pređu jedan dan da rade, pa onda idu u karantin 15 dana. Vlada Srbije prelazak poljoprivrednika iz Bosne i Hercegovine u Srbiju već ranije definisala. Kada se radi o poljoprivrednim proizvođačima, Vlada Republike Srbije je već ranije donijela sličnu odluku, tako da ne bi smjelo biti smetnji kada je u pitanju prelazak proizvođača sa jedne na drugu stranu, jer mi smo svjesni da poljoprivredni proizvođač ne ide u neku sada socijalnu zajednicu i naprosto pređe, obradi svoju zemlju, posije ili šta već treba da uradi i vrati se. Za poljoprivrednike u Srpskoj stigle su dobre vijesti iz Ministarstva poljoprivreda kada su u pitanju kapitalne investicije. Iako je ove godine pristigao znatno veći broj zahtjeva za realizovanu nabavku traktora i priključnih mašina na gazdinstvima, što je znatno iznad sredstava koja su predviđena ovogodišnjim pravilnikom za kapitalne investicije, svi će biti subvencionisani u predviđenom iznosu kako bi se dodatno unaprijedila domaća poljoprivredna proizvodnja u Srpskoj. Vi ste svjedoci da smo mi u prethodnom periodu najavljivali značajnija sredstva za kapitalne investicije. Kapitalne investicije podrazumijevaju nabavku mehanizacije, izgradnju objekata, opreme i tako dalje. I javni poziv za prijavu samih poljoprivrednih proizvođača je otvoren 25. februara, dakle prije svih ovih dešavanja koja su nas zadesila, i trajao je do 25. marta. Na javni poziv je prijavljeno mnogo više proizvođača nego što smo mi obezbijedili sredstava za tu namjenu. Primjera radi, ministarstvo je obezbijedilo 8,2 miliona maraka za kapitalne investicije, a prijavljeno je investicija za 14 miliona maraka. Dakle, od 25. marta smo razmišljali kako da pristupimo ovom problemu i donijeli smo juče odluku, i danas sam ja na videokonferenciji sa predstavnicima poljoprivrednih proizvođača je razgovarao da isplatimo sve prispjele zahtjeve. Dakle, Vlada će naći način da obezbijedi sredstva za isplatu svih zahtjeva koje se odnose na sufinansiranje kapitalnih investicija na način da ćemo da sufinansiramo sa 30% ili 40%, zavisno da li se radi o mlađim ljudima ili o područjima sa otežanom proizvodnjom. Na adresu ministarstva do momenta kada je zatvoren javni poziv za kapitalne investicije pristiglo je oko 1450 zahtjeva poljoprivrednika koji su uredno izvršili ulaganje kako bi osavremenili i tako dodatno olakšali poslove na imanjima. Vrijednost, kao što sam rekao, je oko 14 miliona maraka. Mi znamo da će ovih naših 14 miliona maraka uz investicije samih poljoprivrednih proizvođača omogućiti da ove godine se u poljoprivrednu mehanizaciju i druge kapitalne objekte investira blizu 50 miliona maraka, što su velika sredstva za Republiku Srpsku, jer mi, dakle, potičemo ili na neki način omogućavamo da ovih 14 miliona maraka za sobom povuče i nekih 40-ak ili nešto manje miliona maraka od samih proizvođača, zavisno od određenih limita koje smo mi definisali. Poredeći sa prošlom godinom, recimo, imali smo 939 zahtjeva, ove godine 1444, prošle godine smo odvojili 5,6 miliona, ove godine 14 miliona. Dakle, smatramo da je ovo važno da prezentujemo našim proizvođačima, jer dosta njih je se zanimalo u zadnjih 10-ak dana šta se dešava sa tom mjerom i kako ćemo u stvari da se postavimo. Uprkos problemima koje i u ekonomskom smislu prouzrokovala pandemija virusa korona, nadležni smatraju da sa investicijama ne treba stati. Sudeći prema stavu poljoprivrednika, mnogi su opredjeljeni da uz subvencije ministarstva ulaze u nove investicije. Mi smo čak sproveli jednu anketu u zadnjih 15-ak dana i zvali proizvođače. Oni, ako vam kažem da od 500 pozvanih, samo 3 su rekla da ne žele da investiraju, to nas ohrabruje jer i mi želimo da na neki način zavrtimo taj investicioni ciklus i ohrabreni smo tim najavama. Najviše novca, pokazuje statistika, na osnovu zaprimljenih zahtjeva iz ove godine poljoprivrednici u Srpskoj su uložili u nabavku i modernizaciju radne mehanizacije. Prijavljeno je 247 novih traktora i 755 priključaka, to je dakle 1002 traktora i priključka zajedno, i vrijednost sredstava koje će vlada da usmjeri samo za ovu namenu je 6,7 miliona. Ili recimo oprema u stočarskoj proizvodnji, 118 zahtjeva i 1,5 miliona maraka, izgradnja objekata 38 zahtjeva i 1,4 miliona. I kada to sve zbrojimo, dakle da ne čitam sada pojedinačno, da vam ne uzimam vrijeme, radi se o tih 14 miliona. Na veća sredstva vlade i resornog ministarstva može računati i prerađivačka industrija u Srpskoj. Cilj je pripremiti prerađivače da budu spremni kako bi otkupili sve proizvode kojim poljoprivrednici budu ponudili ove godine. Planirali smo da odvojimo 1.300.000 maraka za podršku prehrambenoj industriji, ali će ta podrška biti 2,5 miliona, dakle gotovo uduplana, i 63 subjekta koja su u stvari nam uputila zahtjev, svi će biti podržani. Želimo s jedne strane da pripremimo prerađivačku industriju, jer ćemo očekivati od njih da otkupe sve ono što se proizvede u toku ove godine u poljoprivredi Republike Srpske, i stalno apelujemo na prerađivačku industriju da prednost da domaćim proizvođačima, i ja ovu priliku koristim da tamo, naravno, gdje naši poljoprivredni proizvođači ne mogu da obezbijede dovoljno sirovine, ima uvijek potrebe za uvozom, ali da se na neki način prednost da našim poljoprivrednim proizvođačima je neka stalna sugestija i stalni zahtjev od strane Ministarstva poljoprivrede. U kapitalne objekte u Srpskoj biće investirano ove godine oko 50 miliona maraka, zahvaljujući ulaganjima proizvođača i subvenciji resornog ministarstva. Na ovaj način biće obezbijeđeno jačanje domaće poljoprivredne proizvodnje, dugoročna stabilizacija snabdjevanja domaćim poljoprivrednim proizvodima, ali i održavanje nivoa investicija u proizvodnji u uslovima vanrednog stanja.